Dobar dan, Silmaš. Ovako, ovaj tjedan ćemo se usmjeriti na ponavljanje gradiva. Pošto imamo 2 sata, odlučio sam se da 1 sat ponavimo jugoistočnu Europu, to je država jugoistočne Europe, a da 2 sat ponavimo države istočne Europe. Pokušat ću biti što jezgroviti i osvrnuti se na ono najvažnije, na ona znanja koja su vam uistinu potrebna da za život. Osim toga, bilo bi veoma dobro da koristite Atlas prilikom praćenja ove nastavne jedinice, tj. Ovog ponavljanja, da bi vam bilo lakše i razumljivije ono što budete čuli i vidjeli. Znači, dotaknut ćemo se ovaj sat Rumunjske, Bugarske, Srbije, Kosova, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Pokušat ćemo izvući ono najvažnije od tih država. Krenut ćemo s Rumunjskom zemljom sa skoro 20 milijuna stanovnika, koji ima iznimno važan prometni položaj. Jedan od najvažnijih riječnih tokova u Europi je Dunav. Dunav teče rumunjsko-bugarskom granicom i ulijeva se u Crno more. Na taj način je Rumunjska povezana preko tog sustava rijeka Rajna, Majna, Dunav i s Sjevernim morem, što je iznimno značajno. Osim toga, ima izlaz na Crno more sa svojom najvećom lukom Konstancom. Gospodarski je najrazvijenija država jugoistočne Europe. Ima 2 vrste krajolika, to su planinski, koji se sastoji od Karpata, Transilvanskih Alpa i Bihor planine. One su uglavnom važne zbog rudnih bogatstava, posebice Bihor, i zbog stočarstva. Stočarstva su iznimno bitne, dok drugi dio reljefa su nizine, ima ih nekoliko. Dio Panonske nizine, ovdje na zapadu zemlje, na jugu Vlaška nizina, koja je ujedno područje najgušće naseljenosti Rumunjske, i u Vlaškoj nizini se nalazi i glavni grad Rumunjske, Bukurešt. Na istoku države nalazi se Moldavska nizina. To ne trebamo miješati s državom Moldavijom. Znači, riječ je o Moldavskoj nizini. Nema veze sa Moldavijom. I na jugu Dobruđa, to jest na jugoistoku uz Crno more. Tu se nalazi najveća luka Konstanta. Vidite na ovoj karti, znači to su 2 različite vrste reljefa, planinski i nizinski. U planinama, planine su važne zbog ruda i stočarstva, dok su nizine veoma važne zbog poljoprivrede, prometa i slično. 2 najveće luke na Dunavu su Brajla i Galati, nalaze se blizu jedna druge. Dobruđa nije toliko, rekli smo da je Vlaška najnaseljeniji prostor Rumunjske i da se njoj nalazi glavni grad Bukurešt. Međutim, Dobruđa zbog rasprostranjenosti močvara i često plavljenja riječnih tokova nije gusto naseljena. Znači, Rumunjska je iznimno važan položaj, izlazi na Crno more, proteže se na istok sa granicom, na granici s Moldavijom, rijeka Prut do zapada, do Mađarske i Srbije na zapadu. Znači, 2 reljefne cjeline, nizine i planine. Ovo je mađarska zastava desno. Bugarska država sa preko 7 milijuna stanovnika također ima iznimno povoljan prometni položaj.
što se tiče Bugarske, stara planina Balkan se nalazi na njenom središnjem dijelu, na jugu su Rodopi. Nizina je veoma važna trakijski, znači planine su stara planina Balkan, Rodopi, nizina najznačajnija je trakijska nizina. Na sjeveru se proteže dio Vlaške nizine. Trakija je jedan od najnaseljenijih područja Bugarske, iako se glavni grad Sofija nalazi na istoku zemlje. Sofija, negdje oko 1,5 milijuna stanovnika. Bugarska također ima izlaz na Crno more, ima dvije važne luke, to su Burgas i Varna. Vidjet ćemo na još jednom slajdu. Samo da vidim da sam nešto zaboravio. Da, što se tiče luke na Dunavu, bugarske luke na Dunavu, luka Ruse na sjeveru Bugarske. Znači, rijeka Dunav teče granicom Rumunjske i Bugarske. Srbija, istočni susjed Republike Hrvatske, za geografski prometni položaj veoma je važna na sjeveru Panonska nizina, to je dio pokrajine Vojvodine, koja je iznimno važna za uzgoj žitarica, industrijskog bilja, znači to je gospodarski veoma, veoma važan prostor za Srbiju. Značajnije rijeke su naravno rijeka Dunav, rijeka Sava. Sava se ulijeva u Dunav kod Beograda. I na jugu rijeka Morava. I zapadna Morava također. Što se tiče reljefnih cjelina u Srbiji, sjever je dominantno nizinski, osim Fruške gore, koja je pogodna za uzgoj vinove loze. Na jugu je taj reljef nešto viši, prostiru se Dinaridi. Na tom dijelu južnom, to se naziva Šumadija. Znači, u Srbiji imamo na jugu Šumadiju i na sjeveru Vojvodinu kao pokrajinu. U Vojvodini je najveći grad Novi Sad i u Vojvodini živi najveći broj Hrvata, mislim, u odnosu na cijelu Srbiju. Najviše Hrvata živi u Vojvodini. Negdje oko 60.000 Hrvata živi ukupno u Srbiji, od toga najviše u Vojvodini. Glavni grad je Beograd. Glavni grad je Beograd. Evo ga ovdje. Se najbolje vidi. Znači, slika gore, lijevo. Slika dole, lijevo je zastava Republike Srbije. Kosovo, inače bivša pokrajina, to je autonomna pokrajina Srbije, od 1999. pod protektoratom Ujedinjenih naroda, obuhvaća kosovsku i Metohijsku zavalu. Vidjet ćemo na slici kasnije gdje se proteže kosovska, gdje Metohijska zavala. Negdje oko 2 milijuna stanovnika ima Kosovo. Najvažniji i glavni grad je grad Priština. Nešto više od pola milijuna stanovnika živi u Prištini. Gospodarstvo je nerazvijeno. Većina stanovništva i dalje se bavi poljoprivredom, a rekli smo države u kojim je poljoprivreda dominantna grana gospodarstva, da su to većinom u pravilu nerazvijene ili slabo razvijene zemlje. Vidjet ćemo sada na slici izgled Kosova, ovo njihova zastava, ovo je teritorij Kosova,
vidimo na zapadu je Metohija, na istoku je Kosovo, kao dvije zavale. Najviše stanovništva čine Albanci, preko 90%. Najbrojniji su nakon Albanaca Srbi. Crna Gora oko 600.000 stanovnika. Najbrojniji su Crnogorci, Srbi, Hrvati, Albanci, Bošnjaci. Najnaseljeniji je prostor uz Jadransko more. Ima nekoliko značajnijih mjesta, to su Budva, Bar, Ulci, koji je glavni grad je Podgorica. Nalazi se u blizini Skadarskog jezera. Skadarsko jezero nalazi se na crnogorsko-albanskoj granici. Tu se protežu i Prokletije, jedan od najvećih vrhova u Albaniji, Crnoj Gori. Na sjeveru je Sandžak. Što se tiče gospodarstva Crne Gore, i Crna Gora pripada nerazvijenim zemljama. Veoma važna grana gospodarstva u Crnoj Gori je turizam. Budva je njihovo najvažnije turističko mjesto, najvažnija turistička destinacija. U Boku Kotarskom zaljevu živi najviše Hrvata. Makedonija, ili današnja Sjeverna Makedonija, također gospodarski slabo razvijena zemlja, poljoprivreda i stočarstvo su veoma važne grane gospodarstva. Glavni grad je Skoplje, nalazi se na sjeveru države, na rijeci Vardar, koja je inače veoma, veoma važna za gospodarstvo, ali za promet Sjeverne Makedonije. U Makedoniji se nalaze tri važna jezera, dva su na granici s Albanijom, to su Ohridsko i Prespansko jezero, dok se Dorijansko nalazi na granici sa Grčkom, to je Sjeverne Makedonije i Grčke. Najvažnija rijeka je Vardar, iznimno, iznimno važna. Skoplje je glavni grad, osim Skoplja veći gradovi su na sjeveru Kumanovo, na jugu Prilep. Bosna i Hercegovina također država jugoistočne Europe. Što se tiče reljefa Bosne i Hercegovine, središnjim dijelom od sjeverozapada ka jugoistoku protežu se Dinaridi, na sjeveru je nizinski prostor, pogodno je za voćarstvo i općenito za poljoprivredu i za krmne kulture. Na jugu uz dolinu Neretve je također nizinski prostor, također pogodno za poljoprivredu. Zanimljivo je ustrojstvo, političko ustrojstvo Bosne i Hercegovine, o tome smo dosta govorili u školi. Sastoji se od Bosne i Hercegovine, država triju naroda i ostali, znači konstitutivni narodi su Bošnjaci, Srbi i Hrvati. Sastoji se od dva entiteta. Ovaj plavi prostor je jedan entitet, Federacija Bosne i Hercegovine, koja su dominantno su tu dva naroda, Hrvati i Bošnjaci, i drugi entitet je Republika Srpska. Ovaj svjetlo, crveni svjetlo, rozi dio prikazan na karti lijevo, i distrikt Brčko na sjeveru, koji presjeca Republiku Srpsku. Desno vidimo također izgled teritorija Bosne i Hercegovine. Glavni grad je Sarajevo, nalazi se gotovo u središtu države. Veći gradovi na sjeveru su još Banja Luka i Tuzla. Banja Luka je najveći grad u Republici Srpskoj.
Zenica također i Mostar na jugu kao najveći grad u Hercegovini. Bosna i Hercegovina je slabo razvijena država. Jedan od razloga su i česti ratni sukobi iz prošlosti. Zadnji je bio 90. godina, 1991. 1995. Oko 200.000 poginulih, iako se taj broj još sa sigurnošću ne može utvrditi, ali brojke se vežu za tu brojku od 200.000. Bosna i Hercegovina ima izlaz na more kod Neuma. Veoma važan je u turističkom smislu za Bosnu i Hercegovinu. Inače, Bosna i Hercegovina sve više i više ulaže u turizam, iako je to neznatno. Najvažnije destinacije, jedna od najvažnijih destinacija upravo Neum. Pored Neuma dosta turista posjećuje Sarajevo kao glavni grad. I Mostar je također posjećan sve više posljednje vrijeme. Luka Ploče, koja se nalazi u Hrvatskoj, ali 90% prometa Luke Ploče je povezano upravo s Bosnom i Hercegovinom. Stoga je ta Luka Ploče iznimno značajna za gospodarstvo Bosne i Hercegovine. Toliko o jugoistočnoj Europi.